Hrvatska nastava se je se razvijala paralelno od osamostaljenja Republike Hrvatske i zajedno s njenim razvojem. Jezik kojim govorimo je značajna odrednica našeg identiteta. Zajedno s granicama koje omeđuju našu domovinu, njenim institucijama i ljudima koji u njoj žive, on definira Republiku Hrvatsku. Jezikom komuniciramo međusobno, a na osnovu dijalekta možemo pobliže odrediti iz kojeg dijela Hrvatske netko potječe. Stečeno znanje, sve ono što smo u Hrvatskoj stvorili, prenosi se s generacije na generaciju našim hrvatskim pismom, a nekada se je to radilo i tradicionalnom usmenom predaju. O svojim precima, pradjedovima i prabakama, djedovima i bakama, roditeljima, rodbini i događanjima u obiteljskoj povijesti upravo saznajemo iz obiteljskih priča naših starijih i malo što nas definira tako osobno kao taj način prenošenja informacija. Sve se to čini putem jezika. Jezik je i važna politička odrednica uz koju se vižemo nacionalno, a nerijetko su zbog jezika izbijali nemiri i ratovi. Upravo smo u posljednja tri mjeseca svjedoci događanja u Ukrajini, gdje se jednom narodu i državi uskraćuje pravo na nacionalne elemente, samoodređenje i samu egzistenciju. Sve nas to itekako posjeća na 90. i desetljeća prije. Želja da se osamostalimo i emancipiramo kao narod sa svojom samostalnom državom u kojoj ćemo govoriti svoj jezik, svoj na svome, trajala je više stoljeća. Deklaracija o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika iz 1967. godine velika je znanstvena, a i politička pobjeda kojom je neupitno definiran položaj i dalji razvoj hrvatskog jezika.